Moje ime je Mirjana Kučer, ja sam koordinatorica, jedna od koordinatorica Ženske mreže Hrvatske i koordinatorica Udruge Domine iz Splita. Mislim da se suočavamo sa ne samo stagnacijom, nego u određenim segmentima i sa regresijom ženskih prava. Jedan od nedvojbenih razloga, po mom osobnom sudu, zato je i činjenica da u Hrvatskoj je dominantan svjetonazor katoličke crkve. Činjenica je u konkretnom radu sa ženama da se susrećemo sa fenomenom da mnoge žene osjećaju grižnju savjesti jer nisu ostvarile svoju ulogu koja im je u društvu nametnuta kao prihvatljiva, to je reproduktivna uloga u kojem su one prije svega majke. Dakle, i ako završe visoke studije, doktorate, ukoliko nisu majke, imaju grižnju savjesti jer se nisu realizirale. Žene su ekonomski nemoćne jer nekretnine, odnosno imovina, za više od 80%, ja mislim preko 85%, je u rukama muškaraca, to je jedno. A drugo, ženska industrija se ugasila. Žene su u servilnim službama, dakle to je nešto što odgovara opet nekoj prihvatljivoj ulozi, dakle one služe u obitelji, one služe u kući. Žene su one gdje stagniraju na tržištu kao zaposlene i konstantna je tendencija nezaposlenosti. Druga stvar koja definira položaj žena je politička podzastupljenost, što je pokazao i ovaj neozbiljan zakon o kvotama. Kao imamo kvote i svi govore o tome, Ustavni sud govori o tome, političari govore o tome, svi govore o tome da imamo političke kvote, a u stvari kvote nemamo jer su one neobvezujuće, jer su one nedjelotvorne. I ja bih samo za kraj postavila pitanje, možemo li govoriti o rodnoj ravnopravnosti ako su žene na svim područjima i u privatnom i javnom životu daleko, daleko ispod one polovine moći, odnosno polovine ravnoteže.